Hrvatsko pjevačko glazbeno društvo Zoranić je pjevačka sekcija koja se izdvojila iz Hrvatskog društva Sokol 1908. godine. Odlučili su se imenovati po piscu koji je napisao prvi hrvatski roman Planine, Petru Zoraniću. Kako bi se opisali cijeli zbor ljude unutar njega? Pa moram priznati ovako da smo jedna mješovita grupa i bez obzira na te generacijske nekakve razlike da se svi onako dobro slažemo i onako da smo dobra klapa. Zbog čega ste se učlanili u zbor? Pa ovako, s obzirom da ja nisam iz Zadra, nikad sam se doselila tu u Zadra, htjela sam upoznati nove ljude i čula sam za Zoranić, dobila sam na audiciju i preključila sam se Zoraniću u 2004. godini i od tada sam tu. U biti smatram da je Zoranić pa recimo jedan sociološko-kulturološki stup grada Zadra. Tijekom svoje iznimno bogate povijesti, Zoranić je djelovao kroz različite vokalne i instrumentalne sastave, plesne i dramske grupe, a već u prvoj godini postojanja pokrenuo je svoju pjevačku i glazbenu školu, prvu u Dalmaciji. A zbog čega ste se učlanili u zbor? Prije svega iz ljubavi prema pjesmi. A Zoranić do dan danas je za mene jedna mala porcija duhovne droge. Dakle, od pjevanja do nekad glume, jer Zoranić je nekad bio društvo koje je objedinjavalo gotovo sve izvedbene umjetnosti. Dakle, od pjesme, plesa, glume, drame, do scenskog nastupa, poezije itd. Dakle, sve to skupa me privlačilo. Prvi i drugi svjetski rat zaustavili su mu zamah, a rad je obnovljen 1945. godine. Pjesma nije zamirala ni u najtežim danima Domovinskog rata. Kada je razorena Kneževa palača gdje je i Zoranić imao prostorije, prešlo se u providurovu paloću. Kad su granate padale preblizu i prečesto, pjevalo su u skloništu. Pa jel možete usporediti Zoranić od prije 20 godina i danas? Pa u suštini nema razlika u ovom bitno. Dakle, okupljena s ljubav za pjesmu. Naravno, došlo je do generacijskih smjena i tako dalje. Mlađi ljudi imaju sad neki drugi senzibilitet i to treba prihvatiti. Naprosto se stvari mijenjaju. Međutim, zapravo je problem u ovome dijelu izvan, dakle, koji se ne tiču same profe, jer nekad smo imali krasne uvjete prostorne. Ovdje, nažalost, tijekom rata su srušene naše prostorije, to je bilo evo tu nedaleko odavde, imali smo i prostor za pjevanje, prostor za druženje, šank, moglo se nešto pojesti, popiti, tako da gotovo da nije bilo probe, a da bi se poslije probe išlo kući. A onda bi se izašlo u grad, otišlo bi se u nekakav restoran, zapjevalo i čim bi mi počeli pjevati, to bi počeli meti boce, uživalo se i tako dalje. To je razlika od nekada. Međutim, opća društvena atmosfera, nažalost, nije naklonjena amaterizmu u današnje vrijeme. A kao dirigent sad, imate li možda neki cilj prema kojem radite trenutno? Da, sad uhvatili smo se natjecanje, imamo sad ubrzo natjecanje u Zadru, 11. međunarodno natjecanje pjevačkih zborova i sad se pripremamo za to natjecanje, ali cilj nam nije zapravo, da ne bi se sad krivo protumačilo, nije nama cilj osvajati nagrade, nama je cilj biti što boljima, jel? Tako da ovo vrijeme koje provodimo ovdje bude kvalitetno i da zapravo vidimo rezultate, da u njima i uživamo. Zoranić je danas u cijelosti amatersko društvo. Njegova uloga u glazbenom i kulturnom životu Zadarske regije je nezamjenjiva. Dio je hrvatske kulturne povijesti, aktivan i uspješan čimbenik glazbenog života svoga grada, županije i domovine. Beep, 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 beep.